Lijep pozdrav. Koronavirus ne posustaje. Zaraženo je više od 28 milijuna ljudi. Vlade brojnih zemalja očajne u nastojanju da zaustave pandemiju koja je do sada usmrtila više od 900 tisuća ljudi te nanijela golemu gospodarsku i društvenu štetu, polažu velike nade u cjepivo. No, britanski proizvođač lijekova AstraZeneca prekinuo je ovaj tjedan završnu fazu ispitivanja mogućeg cjepiva nakon što je jedan od sudionika razvio simptome koji se povezuju s akutnom upalom leđne moždine. Koliko su znanstvenici uspjeli prodrijeti u mehanizme i ponašanje koronavirusa? Koliko još ima nepoznanica koje priječe učinkovitiju borbu protiv širenja zaraze? Gosti večerašnjeg Otvorenog su Dragan Primorac, predsjednik Međunarodnog društva primijenjenih bioloških znanosti, član Znanstvenog vijeća vlade. Veče. Gordan Lauc, molekularni biolog, član Znanstvenog vijeća vlade. Veče. Saša Srića, internist pulmolog. Dobar večer. Stipan Jonjić, Centar izvrsnosti za virusna cjepiva i imunologiju, Medicinski fakultet u Rijeci. Dobar večer. Uvodnu je priču pripremila Nataša Ban. Svakog dana saznamo nešto novo o koronavirusu, a i dalje znamo malo. Množe se istraživanja, podaci, analize, no život kakav smo imali i dalje je na čekanju. Sve do cjepiva ili lijeka koji će suzbiti simptome. I zato vijest da je privremeno prekinuto istraživanje oksfordskog cjepiva nikome nije dobro sjela. Pa jasno je da bi svi rado da ispitivanje protiče glatko, no apsolutno smo jasni da je sigurnost cjepivom na prvom mjestu. Jedan je volonter razvio takozvanu neobjašnjivu bolest, transverzalni mijelitis, upalnu promjenu na kralježničnoj moždini. A sada od nuspojava strahuju i ostali. Moja majka isprva nije bila sretna jer je mislila što ako umrem, što ako se razbolim ili mi se nešto dogodi. Pokušala sam joj objasniti. Razumije, ali istodobno i ne razumije. Broj zaraženih koronavirusom prešao je 28 milijuna. Danas je umrlo više od 3,5 tisuće ljudi, do sada više od 900 tisuća. Ujedinjeno kraljevstvo strogo je zabranilo druženja i okupljanja na jednom mjestu, bilo vani ili unutra. Smije biti najviše 6 osoba, osim u školama, na radnim mjestima, vjenčanjima i pogrebima. Rusija je pak jučer cijepila prve dobrovoljce prvom serijom cjepiva Sputnik 5. I dok utrka za cjepivom traje, svakog dana svaka zemlja broji zaražene i umrle. U Hrvatskoj danas 291 novi slučaj zaraze koronavirusom, a dvije su osobe umrle. Prvi je tjedan škole, a u Splitu, Zagrebu i Buzetu cijeli su razredi već u samoizolaciji. To u ovim sredinama gdje imamo mali broj djece, gdje mogu biti na razmaku, tu sigurno neće biti potrebe da ide cijeli razred u samoizolaciju, ali u gradskim školama će nam se vjerojatno to događati. Stožer razmatra skraćivanje samoizolacije. Bila je 28 dana, pa 21, zatim 14, a sad se vode rasprave da traje 7 dana. I za nas je naravno važno da, i bilo bi važno da Europska unija oko toga zauzme stav, da nema jedna država jedno mjerilo, druga drugo, jer isti je virus i više manje su isti ljudi. Prema statistici, Hrvatska je četvrta po broju umrlih na 100.000 stanovnika u Europskoj uniji. Znanstvenik Ivan Đikić kaže, to je upozorenje da neke stvari nisu učinjene kako treba. Jer, kako je rekao, uz otvaranje granica i preagresivni turizam, trebalo se pripremiti na dolazak virusa. Trebali smo testirati od 6. mjesta do danas više, trebali smo imati više mjesta za testiranje, trebali smo imati bolje tehnologije i trebali smo biti iskreni kad je došlo do početka širenja, da znamo i da prihvaćamo podatke iz inozemstva i od nas, i to onda smo mogli sa pravim mjerama ublažiti ovaj porast broja. Subotnji prosvjed Festival Slobode imao je šarolike sudionike, od pristaša teorija urote do desno orijentiranih političkih protivnika vlasti, sa zajedničkim nazivnikom kritike protiv epidemioloških mjera i aktivnosti stožera civilne zaštite. Vi ne nosite masku zato što ste razmišljali o tome i znanstveno dokaze vidjeli s dvije strane, nego zato što vam je država to rekla. I ima doktora koji imaju drugčiji stav od ovih koji nas vode, ali njima se ne da dođu do izražaja, da dođu do riječi.
možemo reći recimo da su narušena nekakva temeljna ljudska prava koja zadiru duboko u građanske slobode svakog pojedinca i ovo je nekakav skup kojim se želi naglasiti da se inzistira na donošenju mjera koje su temeljene na činjenicama i na znanosti. Predsjednik Milanović festival slobode prvo je nazvao demokracijom, a onda ga kritizirao. Po meni je idiokracija otići pred domove starijih osoba, baš pred domove starijih osoba. O tome govorim od prvog dana. Stariji i bolesni su oni o kojima moramo brinuti, ne tineđeri, ne ni moja generacija. Otići pred domove umirovljenika i govoriti ovoga kako je korona mačji kašalj. To sam vidio da rade, to je katastrofa. Ovo drugo, ako ljudi prosvjeduju protiv maske, u redu. Predsjednik često propituje ulogu i aktivnosti stožera, a premijer je propitkivao predsjednikove izjave i stavove. Mislim da se nakon one faze superheroja od jednog kruga ljudi krenulo propitivati kredibilnost rada stožera. I tu ću biti vrlo jasan, u krajnjoj liniji ako vam predsjednik Republike kaže da je korona otprilike karijes, onda možete misliti što će ovi koji su došli na festival slobode isto tako misliti. Na festivalu slobode nisu se nosile maske koje su neki nazivali i brnjicama. U Južnoj Koreji maske nisu problem. Sad su osmislili nove kojima bi se trebale prevladati teškoće poput otežanog disanja ili zamagljivanja naočala. Maska ima bateriju koja nakon punjenja radi 8 sati, a dezinficira se ultraljubičastim svjetlom. Cijena još nije poznata. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenog postavili smo vam pitanje. Koliko ste upoznati s načinom širenja i mogućim posljedicama bolesti COVID-19? Štitite li se i na koji način? Neke od vaših komentara objavit ćemo u završnici emisije, a odmah na početku emisije idemo u Rijeku do gospodina Jonjića. Gospodine Jonjiću, u Hrvatskoj je danas zabilježeno 291 novi slučaj zaraze koronavirusom. Dvije su osobe preminule, 27 ljudi se nalazi na respiratoru. Znam da pratite i trend. Što vam to sve govori u ovom trenutku? Pa dobro, govori nam to da nije zapravo bilo prekida pandemije. Mi smo imali pad tog trenda početkom ljeta i onda smo se malo po tome pogubili, ne samo mi, nego cijeli svijet. A mislim, osobno što ja mislim da je dobro da se krenulo i otvaranje i turizam i sve. Trebalo je možda neke stvari ne riješiti preporukama, nego ne znam, uredbama, obvezama. Ali i bez toga vjerojatno bi došlo do ovog trenda koji se sada događa. On se još uvijek kontrolira, ali ja se ne bi usudio šta će se dogoditi za mjesec, dva dana. Postoje nekakve zle slutnje da će interferencija sa pojavom gripe ili drugih respiratornih infekcija doći do pogoršanja. Moguće, postoji čak nekakva logika iza toga. Ali možda i ne bude tako. Konačno, ovaj virus nas je već toliko puta iznenadio, ne samo laike, nego znanstvenike prije svega, pa prema tome može biti ponovo tako. Dakle, mi moramo na neki način pridržavati mjera, kao što većina dobronamjernih ljudi govori, koji stručni i nestručni, i jednostavno čini sve da sami ne učinimo ništa u smislu pogoršanja stanja širenja epidemije, i u tom kontekstu mislim moramo nastaviti živjeti. Ja se bojim da ćemo mi kroz ovo prolaziti još barem dvije, a možda i puno više godina. Tako da jednostavno svi skupa moramo se naučiti s tim živjeti što komotnije, koliko je moguće, ali ipak moramo biti svjesni da se moramo riješiti nekih navika, makar privremeno, ako želimo nastaviti relativno normalno živjeti, privređivati, školovati se i sve ostalo. Jasno. Hvala vam, gospodine Jonjiću, za ovaj uvod. Gospodine Lauc, ostanimo malo još kod brojeva. Vi tvrdite da to puko prebrojavanje, dakle ljudi kojima je PCR test ustanovio virus u nosu, je zapravo pogrešan pristup. Zašto? Kako biste vi pristupili? Znači, to nije potpuno pogrešan pristup. To nam daje jednu važnu informaciju da imamo uvid o tome kojom se brzinom pandemija širi, ali je činjenica da vidimo danas da je recimo Španjolska, Francuska imaju puno više slučajeva nego što su imali u prvom valu u rano proljeće, a da imaju iznimno malo smrti i teško bolesnih ljudi.
Tako da mislim da bi bilo važnije se fokusirati na ljude koji su stvarno bolesni i njih proglasiti oboljelima, a one ljude koji su uspjeli virus zadržati u nosu svojim imunim sustavom i drugim mehanizmima obrane koje mi imamo, ne proglašavati bolesnim ljudima. Oni imaju malu količinu virusa u nosu i to ne znači da su oni opasni za druge. Gospodine Primorac, posljednjih dana u fokus javnosti ušla tema oko preosjetljivosti ovih testova. Jesu li testovi preosjetljivi? Treba li sniziti njihovu preosjetljivost? Zapravo, što se događa na tom području? Evo, dajte mi dvije minutice da vam objasnim. Dakle, mi svi podcjenjujemo snagu našeg imunosnog sustava koja je golema. Radovi su objavili da prosječno u jednom danu udahnemo između 100.000 do 1.000.000 različitih mikroorganizama, uključujući bakterije, viruse, koji čak pripadaju više od 1.000 različitih vrsta. Mm-hmm. I koliko često puta se razbolimo? Iznimno rijetko u odnosu na to što zapravo mi kroz jedan prirodni proces udišemo. Snaga mucinske barijere, snaga paketa enzima, imunoglobulina, ako hoćete, to je prva ta faza koja vam čini jednu golemu uslugu da većina tih mikroorganizama nikada ne potekne i potiče drugu fazu koja je još puno, puno specifičnija. I naravno, tijekom ovih istraživanja, a mi smo jako dugo u PCR, još od početka Domovinskog rata, tamo 1992. godine, i znamo kako on funkcionira. U principu, ako vi pogledate od dvije kopije virusa ili dvije kopije molekule DNA, nakon 36 tih amplifikacija vi dođete na više od 60 milijardi različitih kopija. I u čemu je problem? Problem vam je kad bi vi u ovom trenutku, i to su znanstvenici sa University of California, Irvine i sa Harvarda i ekipa moja, zapravo shvatila vrlo brzo, ako hoćete, o tome i New York Times imao veliki članak, da vi ako limitirate na određen broj ciklusa, a mi na primjer u forenzici limitiramo na 30 tih ciklusa, u principu vi dobijete dovoljan broj kopija da možete identificirati skeletne ostatke stare 9000 godina. Što se događa sa virusom? Kad bi vi taj threshold ili tu fazu osjetljivosti limitirali negdje na 30, vi bi zapravo eliminirali golemi postotak onih koji nemaju dovoljan broj virusa. Konkretno, istraživači su pokazali da bi vi trebali imati između 100 do 1000 puta više virusa u nosu nego kad vam je test danas pokazao pozitivan rezultat, kad bi smanjili broj ciklusa. Dobro, a hoće li se nešto u skoroj budućnosti onda mijenjati vezano uz taj PCR test? Postoji li već neke inicijative, dogovori? Kako da ne? Vi danas imate ozbiljnu skupinu virologa iz Amerike. Ja kažem, komuniciram sa ekipom sa University of San Francisco sa Harvarda, koji su već dali prijedlog da ne bi nikako smjelo biti više od 30, maksimalno 35 ciklusa, s čime bi mi reducirali broj onih pozitivna. U konačnici, kao kliničar vam mogu reći, u stvarnom životu, ako neko ima 10 ili 20 kopija, a ova metoda je toliko osjetljiva da vi možete identificirati možda 4 prisutne stanice. Mi to kažemo, na primjer, 7 puta 10 na minus 12 grama. Možete zamisliti 12 nula, 0,000 i tako 12 puta. Dakle, postavlja se pitanje, ako ja imam 10 kopija virusa, da li je to jednako kao kad imam 1.000.000 kopija? Ovaj koji ima 1.000.000 kopija, on može proširiti infekciju, opasnije, treba ići u samoizolaciju, dok ovaj sa 10 ili 100 kopija potpuno bezopasan. A mi ih danas sve prozivamo pozitivnih i stavljamo u istu kategoriju, što je potpuno krivo. Jasno. Dakle, trebala bi se napraviti ta nekakva diferencijacija. I mi to možemo slučaju napraviti. Iz te vrijednosti CT možemo doći do prilike broja kopija virusa i to je poznato. Između ostalog, slično koristimo kod hepatitisa C u dijagnostici i znamo da li lijek gleda, da li lijek je učinkovit kad nakon terapije brojite kopija virusa. Jasno. Gospodine Srića, zanima me, evo, čuli smo u prethodnom prilogu da smo zapravo pri samome vrhu u Europskoj uniji što se tiče broja umrlih na 100.000 stanovnika. Zašto je tomu tako? Mene zapravo zanima kako je stanje u bolnicama, evo, hrvatskim bolnicama. Kakva je struktura oboljelih od COVID-a u hrvatskim bolnicama i u kakvom se oni stanju nalaze? Da, naravno, treba naglasiti i istaknuti da je situacija, uvijek ću naglasiti i reći da nećemo širiti paniku, ali da moramo situaciju prozvati i reći da je situacija ozbiljna. Znači, da je veliki broj pacijenata, osim naravno pacijenata koji su samo pozitivni, jedan izvjesan broj pacijenata od 15 do 20% su srednje teški ili teški pacijenti koji su hospitalizirani sa teškim oblikom COVID infekcije koja se prezentira sa jednom obostranom upalom pluća, sa simptomima zaduhe, sa simptomima kašlja
i sa povišenom temperaturom. Mm-hmm. Uvijek ću naglasiti da teško da se može razviti simptomatski oblik COVID infekcije bez temperature. Jedan dio tih pacijenata, nažalost, završava i na respiratorima. Ono što nas najviše zabrinjava je, uz ovu brojku koja se povećava, da od 24.8. pa na ovamo se broj pacijenata koji su hospitalizirani zbog komplikacija svih komplikacija same COVID infekcije i naravno pacijenta koji su na respiratoru povećao za 100%. Prije nekoliko dana imali smo, znači 24.8. imali smo 12 pacijenata, danas već 24 do 27 ljudi koji su na respiratoru. To je ono što nas u ovom trenutku zabrinjava i što nas kao kliničare u ovom trenutku stavlja u situaciju da se moramo zapitati da li će zdravstveni sustav izdržati. Evo, moram se sjetiti izjave premijera Plenkovića, to je rekao na CNN-u, da smo tijekom sezone ušli u taj kalkulirani rizik. Po vašem mišljenju, je li država smjela ući u takav rizik? Što smo time dobili? Ok, dobili smo sada veći broj zaraženih i to pred početak nastave. Djeca su već u školama. Primamo izvještaje da su već određeni razredi cijeli u samoizolaciji. Činjenica je da se djeca, ok, pridržavaju epidemioloških mjera u samoj školi, no pitanje je što rade ispred škole, što rade prije nastave, što rade poslije, a onda se vraćaju među starije populaciju. Uvijek ću biti zagovornik toga i apsolutno dajem podršku i naravno našim učenicima, roditeljima i naravno nastavnicima i učiteljima i profesorima. Socijalizacija je bitan segment da se krene u školu i naravno da ću dati apsolutnu podršku. Vidjet ćemo kako će se situacija razvijati. Naravno, ako se ta situacija ne bude išla u nekom dobrom smjeru, morat ćemo se vratiti na onu situaciju online nastave. Roditelji će se sigurno biti i preplašeni i sigurno u situaciji kada dođe do situacije jedne osobe koja će vjerojatno otići u samoizolaciju, otići će i cijeli razredi. Znači, sami znate da postoji plan A, B i C i prema tome, u smjeru tome će se situacija dalje razvijati. Jasno. Gospodine Joniću, što vi mislite? Je li vlada dobro iskalkulirala taj rizik? Jesmo li trebali ući u toliki rizik, otvoriti granice, pa sad imamo ovo što imamo, ili možda smo trebali drugčije postupiti? Bez namjere da branim vladu, to su napravili drugi. Na neki način bila je to skoro pa kolektivna želja većine pučanstva u svijetu, jer ovo prvo zaključavanje ih je bilo zatvoreno. Međutim, ja sam već rekao, nema razloga da to ponavljam, ja mislim da je trebalo otvoriti, trebalo je taj takozvani obiteljski turizam iskoristiti, jer gospodarstvo je isto važno, s njim se živi. Međutim, mislim da nije trebalo pod nekakve preporuke staviti neke segmente koji su kod nas vrlo se pokazali vrlo karakterističan izvor širenja epidemije. Ne znam, nije masovni svatovi, neki barovi i tako dalje. Ta okupljanja koja se pokazala kao slabe točke. Mislim da bez zaključavanja klasičnog kojeg smo imali prije, nema potpune prevencije, osim naravno tu spada važna edukacija. Mi moramo, ja sam već jednom rekao, mi moramo s tim učiti živjeti i nastaviti ići u škole, čuvati škole, ići na posao, čuvati radno mjesto i sve ostalo. Čuvati bolnice, čuvati starije, kao što je kolega rekao, jer jedino tako možemo. Moramo usvajati, naravno, vi spomenuli ste i ove proteste, pa tako jedan globalni impakt koji je korona imala na svijet, gospodarski, socijalni, društveni, svakakav, naravno da izaziva reakcije vlada, vlade su te koje su dirigirale pravila, naravno da to izaziva revolte, prirodno, ali treba raditi na dijalogu između tih grupa, treba raditi na edukaciji ljudi, jer zapravo ja se bojim da će ovo potrajati puno dulje nego što mislimo i zato mislim da nije vrijeme za produljivanje konflikta. Naravno, treba kritizirati i ne treba dozvoliti bilo kakve mjere samo zato što ćemo zaraditi nekakav novac. A ovo glavne hot spot, što bi se reklo, ovo je glavni širitelj epidemije kod nas su zapravo bile ekonomski nevažne komponente. Tako da ja mislim da, opet kažem, i turizam i bez turizma bi imali problema druge vrste. A ja ne mislim da bi bilo puno
bolje bez turizma, a ako uzmemo ove neke naše lokalne slabosti koje su nas dovele do, da smo imali nekoliko žarišta koje su onda dovele do širenja. Iako se ja nadam i vjerujem da naš sustav još uvijek kontrolira infekciju i da će se to moći kontrolirati, da ćemo mi zapravo, da nećemo ući u tu irreverzibilnu tešku situaciju koja će opteretiti zdravstveni sustav. Jasno. Gospodine Lauc, na Zagrebačkom trgu Bana Jelačića prije nekoliko dana održan je taj prosvjed, skup pod nazivom Festival slobode, zapravo kao odgovor na sve poduzete epidemiološke mjere. Organizatori tvrde da su se nametale presedanske mjere kojima su se građanima ograničila temeljna prava i slobode. Poručili su da je zdravlje fenomen na psihičkoj, fizičkoj, emocionalnoj i mentalnoj, a ne samo na korona razini. Kako vi gledate na ove prosvjede koji se javljaju u svijetu? Znači, sigurno u situaciji kada imamo globalnu pandemiju, da su ljudi zabrinuti, da ljudi ne razumiju šta se događa. I kad nekom nešto zabranjujete ili naređujete, uvijek će biti dio ljudi koji to ne mogu prihvatiti. Ono što je meni žao, da jedan relativno minorni, zovimo to nekomfor, kao što je maska, postaje predmet tako žučnih rasprava, jer činjenica je da nošenje maske možda nam je malo neugodno. Nije, ne volim nositi masku. Ja moram priznati, ja sam se skoro pa navikao, nosim je cijeli dan na poslu. Ali ono što je važno shvatiti, ta maska nije tu da štiti mene. Ta maska je, to je odgovornost, da štiti druge, i zapravo tim činom nošenja maske mi pokazujemo svoju odgovornost i mi pokazujemo da nam je stalo do drugih ljudi. Zašto to izaziva tako agresivne reakcije kod jednog malog dijela ljudi, meni je teško za shvatiti, ali činjenica da se to događa. I ono što mislim da tu isto treba biti razuman i da se mi ne bi trebali dovesti u situacije kakve vidimo filmiće po internetu, gdje policajci tuku ljude zato što nemaju maske, hapse ih, je nešto tako. Jer mislim da je, ako 95% ljudi nosi masku, ovih 5 koju ne nose neće biti bitna razlika. Jasno. Gospodine Srića, vi ste poslali jednu poprilično oštru poruku zapravo ovim prosvjednicima na Zagrebačkom središnjem trgu. O čemu je riječ? Pa nije to oštra poruka, to je samo činjenica. Moramo naše sugrađanke i sugrađane upozoriti na činjenicu da ovaj virus postoji, da je virus opasan i da ovaj virus nosi sa sobom svoje komplikacije i posljedice. Rekao sam da bih zaista sve one koji ne vjeruju u to uputio i prošetao jedinicama intenzivne skrbi da vide kako se osjećaju ljudi, odnosno kako izgledaju ljudi koji su u teškoj kliničkoj slici, odnosno ljudi koji su na respiratorima. Definitivno iza toga stojim i mislim da sam u pravu. Opet ponavljam, treba izdržati zdravstveni sustav. Beskreno se trudimo, pogotovo ću još jedan puta ponoviti slučaj koji se desio na trgu Bana Jelačića, kada su kolege sa kolima, vozilom hitne pomoći, došli, kada su, na neki način, to je bila prozvana kao potencijalna provokacija i spašavati ljudski život. I bili su napadnuti, što je nešto što je nedopustivo. Znači, napad na pomoć i napad na ono što moji kolege, naši kolege rade je nešto što ne smijemo dopuštati. Evo, gospodo, prije nego se uhvatimo priče o samome cjepivu, da razjasnimo određene stvari, gospodine Primorac, za vas još jedno pitanje. Sve se glasnije može čuti da se u svijetu i u Europskoj, naravno, Uniji, razmišlja o skraćenju razdoblja karantene, odnosno samoizolacije. Sad ona traje 14 dana, razmišlja se da se skrati na pola, ako se ne varam. Kako je vaše razmišljanje o tome? Je li bi to bio pametan potez i zašto bi se skraćivalo to razdoblje? Pa vi ste kroz prvo pitanje koje ste mi postavili jako lijepo determinirali kroz ove cikluse koje mi govorimo. Dakle, vi morate uvijek imati istinu i morate znati koji je broj kopija virusa nosi pojedinac. Vi ćete se potpuno drugačije ponašati prema osobi koja ima 10 kopija virusa ili 100, koji su amplificirani i koji danas vi imate pozitivan nalaz, nego oni koji ima milion, je li tako?
Dakle, za neke od njih uopće ne treba ići u samoizolaciju ili karantenu. I opet kažem, to je stav vodećih američkih virologa s kojim komuniciram. Ako vi pogledate dalje, na primjer, paradokse kod djece, ja kao pedijatar mogu reći da iako ste nedavno imali Journal of Pediatrics koji je objavio da dijete sa COVID-19 u odnosu na odraslog sa COVID-19 ima daleko veći titar, naravno to je zbog povećanog broja receptora za angiotensin konvertirajući enzim 2, to mi znamo, ali daleko manji broj receptora na plućima djece nima i zato kod djece taj virus ostaje gore. Aha. Ali niti jedan rad nije pokazao da vi imate širenje virusa u dječjoj populaciji veće nego kod odraslih, između ostalog. Imate drugi rad koji je nedavno objasnio Journal of American Medical Association da vam je negdje oko 0,03% smrtnost kod djece. Kad sve to pogledate, onda vi zapravo dolazite u poziciju da morate jasno razgraničiti, da ne stvarate paniku koji ide u samoizolaciju, koji ne. Kad imate sačmaricu i kad nemate ove podatke, vi pucate po svima na potpuno isti način. I zato je iznimno važno uz molekularnu dijagnostiku imati briljantne kliničare koji će iz toga i epidemiologi koji će izvlačiti zaključke. I to vam je početak i kraj cijele priče. Recite, gospodin Sričan. Htio sam dovezan do kolegu Primorca koji je to lijepo rekao. Ono što je u ovom trenutku vrlo bitno naglasiti, ova brojka zaraženih nije u ovom trenutku previše optimistična. Svi smo se nadali da će ta brojka početi padati, no međutim, moramo upozoriti naše sugrađanke i sugrađane da se pridržavaju svih mjera koje stalno naglašavamo i ističemo. Ako ta brojka u sljedećem periodu neće početi padati, bojimo se zaista, nažalost, nesimpatične i ne preoptimistične jeseni. Prije svega istaknut ću kolegu Branka Kolarića, člana nacionalnog stožera, koji stalno upućuje i ističe na mjere koje moramo stalno isticati. Jasno. Upravo tako. Jasno. I moram reći isto tako kao pulmolog. Gospod, idemo malo do Rijeke na priču o cjepivima. Gospodine Joniću, evo, svijetom je odjeknula vijest da je u Britaniji prekinut razvoj tog jednog cjepiva. Riječ je o kompaniji, ako se ne varam, pod nazivom AstraZeneca. Taj razvoj cjepiva je još bio u završnoj fazi i onda su se pojavili problemi na jednom od sudionika tog ispitivanja. Što se dogodilo? Što vam to govori? Zvuči onako poprilično pesimistično za daljnji razvoj cjepiva. Pa zapravo opet je, korona je senzacionalistički, sve što se dogodi oko toga se izaziva senzacija. Naime, zato služi klinička istraživanja, zato služi treća faza da se zapravo, naime, mi više ne sumnjamo da će niti jedna od vakcina koja je ušla u treću fazu izazvati nekakvu protektivnu imunost u smislu indukcije nekakvih protutijela ili stanične imunosti koja će na jedan ili drugi način štititi vjerojatno koliko dugo, to je drugo pitanje. Međutim, cjepiva nisu samo neposredni učinak na ono što cjepimo, dakle u ovom slučaju na bolest, nego i sve drugo što ide s cjepivom, što je upakirano u cjepivo. I sad ovdje se dogodilo da je cjepivo, to je jedno vektorsko cjepivo utemeljeno na majmunskom adenovirusu, kod dvije osobe zapravo, jedne u šestom mjestu, jedne nedavno, izazvalo, kolega je već spomenuo, dakle, upalno oštećenje moždine. I to je prirodno da se u takvim situacijama proces zaustavi, da se analizira, da se na hladno pogleda šta je razlog. Jer, pazite, to je randomizirana studija. Taj u 10.000 ili 30.000 ljudi koliko je predviđeno u toj randomiziranoj studiji, ta jedna osoba je zaista možda mogla dobiti tu bolest neovisno o cjepivu. Možda nije, možda je stvarno. Dakle, moramo se postaviti pitanje jesu te nuspojave posljedica, hoće oni biti češće nakon kontakta sa virusom ili će se dogoditi kod više ljudi. Na to treba odgovoriti stručnjaci. Ponavljam, nije lako napraviti cjepivo. Mislim, mi imamo činjenicu da su ti istraživači i kompanije pod strašnim političkim pritiskom velikih zemalja koje jednostavno to žele preko noći zbog inih razloga, a to ne ide tako. Cjepivo se ne pravi preko noći, cjepivo traži minucioznost i polagano studiranje, zastaju u procesu analiziranje i tako dalje i tako dalje. Tako da ja osobno ne mislim da je to veliki problem. Ja se i dalje najviše bojim
da li će neka od cjepiva izazivati kontraučinak. Naime, poznate da da protutijela koja ne neutraliziraju virus mogu zapravo djelovati obrnuto. I za sada, hvala Bogu, čini se da većina cjepiva koje su došle u trećoj fazi, odnosno nijedno nema tu karakteristiku, to je dobra vijest. A ovo drugo, čujte, ako se dogodi da je ovo stvarno nekakva pojava koju ovo cjepivo izaziva, ne znači da će drugi vektori, a drugi adenovirusni vektori postoje, neće to izaziva, ili druga cjepiva koja uopće nisu vektorska, nego nekog drugog tipa. Tako da ja nisam pesimist što s toga tiče, ja se samo nadam da je moj optimizam općenito svih opravdan što se tiče konačnice, da li će ta cjepiva biti zaista protektivna, dugoročno, da li će ta memorijska imunost koja će nastati štititi ljude od bolesti i koliko dugo. Tako da ja ne bi od toga pravio nekakvu veliku priču. Postoji doduše nekakve indicije da sam koronavirus ima nekakve veze sa, i danas je izišao jedan važan rad o tome da zapravo ovo nije samo respiratorna bolest. Ovaj virus dolazi i do moždanih stanica, dakle do središnjeg živčanog sustava i moguće da mi zapravo već imamo puno više stvari koje mi ne vidimo, pa mi neke stvari zovemo asimptomatski. Ja stvarno ponavljam stalno, mi nedovoljno poznajemo još uvijek biologiju i patogenezu, a nestrpljivi smo, prirodno je da smo nestrpljivi. Tako da nemojmo kriviti ništa, ovo cjepivo ili neko drugo. Nus pojava će biti, jer ovo nisu laboratorijske životinje s čistog stoja da svi moraju reagirati isto. Ovo su ljudi slučajno izabrani i u tim randomiziranim studijima prirodno je da imate nekad reakcije takve. To može biti izazvano, to će se istražiti. Ako to bude pojava, to će se cjepivo zaustaviti, izgubit će se stotine i stotine miliona, ako ne i više milijarde, ali neko drugo cjepivo će uspjeti, jer mi imamo sada oko 180 cjepiva koje objektivno imaju podjednaku šansu da uspiju. Jasno, gospodine Primorac, trčimo li možda pred rudo forsirajući taj brzi pronalazak cjepiva? Evo, cijele oči svijeta su uperene u vas, znanstvenike. Svi očekujemo to neko učinkovito cjepivo, a očigledno ga još nema. I zanima me, što znamo o ovome ruskome cjepivu Sputnik 5? Ako se ne varam, u Lancetu, dakle, izašao je jedan članak. Što smo tu doznali? Gledajte, profesor Jonjić je rekao jednu ključnu stvar. Dakle, u ovom trenutku, dakle, ako mi pogledamo, baš sam čitao Nature, nedavno spominju negdje oko 320 cjepiva da je ušlo, da ih je negdje oko 32 prošlo drugu fazu, da ih je 8 u trećoj fazi. Mm-hmm. I on je vrlo mudro rekao da je ovo jedan pristup i ova reakcija koja se dogodila zapravo nama daje pravo vjerovati da ova druga cjepiva koja radi na drugim osnovama, imate rekombinantno cjepivo, imate ovo koje koriste takozvanu messenger RNA ili glasničku, imate jednu koju koriste lipidnu ovojnicu, dakle imate potpuno različite konstrukcije. Ali ono što mi danas znamo, što je po meni iznimno značajno, vidim da je to literatura promijenila, svi su se fokusirali na proizvodnju protutijela kod cjepiva. Puno važnija je ova komponenta stanične imunosti ili memorijske imunosti koja definitivno vezana kroz te limfocite. I ako dozvolite, želio bih reći jednu dobru vijest. Mi danas kad pogledamo što se događa sa SARS-CoV-2 virusom iz 2003. godine, oni koji su oboljeli u nedavnim studijama koje su objavljene vrlo sistematske i dalje imaju prisutnost tih T-limfocita ili memorijske imunosti, dakle 17 godina nakon pojave bolesti, što je izvrsna vijest, a vezano za obitelj koronavirusa. I to me čini iznimno sretni, jer u početku smo bili u panici. Sjetite se one prve naše studije koje smo mi radili na 700 nogometaša. Gdje smo nakon dva mjeseca izgubili prisustvo IgG protutijela. Mm-hmm. I naravno postavilo se pitanje što će te ljude štititi. Tako da ovo cjepivo koje je profesor Jonjić vrlo, vrlo mudro obrazložio, ja vjerujem da ovih 8, odnosno 7 koji nastavljaju, da će jedan od njih rezultirati kombinacijom i humoralne i ove druge imunosti koja će rezultirati. Pa gledajte, mislim... Je li realno očekivati to novo cjepivo u prvoj polovici sljedeće godine? Mislim da je žurba neopravdana, da žurba može dovesti samo do problema. Kao što sam prošli put rekao, nevažno je koja država će proizvesti cjepivo, da li će to biti Amerika. Nego da bude kvalitetno. Da bude kvalitetno i da imate ovoga, ja bih rekao, sigurno cjepivo koje neće dovesti do problema. Ali jedan put kad krenete sa cjepivima koje dovodi do problema, onda ćete imati veliko i nepovjerenje ljudi. I to vam je temeljni problem kojeg se moramo sačuvati. To je ključna stvar. Gospodin Sričak, htjeli ste se nadovezati. Htio sam se nadovezati prije svega našim vrhunskim znanstvenicima, kao što je kolega Primorac, kolega Lauci, moj profesor iz Rijeke, profesor Jonjić.
apsolutno podržavam cijelu tematiku. Pozvao bi naše sugrađane, sugrađanke i sugrađane da se svakako cijepe protiv gripe, jer s kliničke strane gledajući dobiti istovremeno gripu i COVID mislim da može biti pogubno i za one ljudi koji nemaju preegzistirajuću i nekakvu drugu bolest. Moram se nadovezati isto tako da mi na klinici za pluće bolesti Jordanovac u teškim uvjetima radimo vrhunski posao na čelu s našim akademikom Samardžijom, profesoricom Grle. Imamo jako mali broj kreveta, a radimo posao koji nije lagani i čeka nas teško jesen. Pozvali ste naše gledatelje da se obavezno cijepe protiv gripe, a zanima me, biste li pozvali naše gledatelje koji se uistinu dvoje cijepiti li se protiv ovoga korona virusa, da se cijepe odmah čim se to cjepivo pojavi na tržištu ili da ipak malo pričekaju? Danas sam baš razgovarao sa svojim kolegama, većina bi pričekali. Da vide šta se događa. To će vjerojatno kolege bolje od mene dati odgovor na ovo pitanje. Svakako mislim da treba proći sve adekvatne faze kliničkog istraživanja i nakon toga razmisliti o tome da li se cijepiti i kada se cijepiti. Gospodin Laut. Znači, ja mislim da bi ovdje trebalo možda malo više naglasiti nešto što je kolega Jonjić malo čas rekao. A to je da će AstraZeneca možda zbog ovoga što su uočili potencijalni problem izgubiti stotine ili milijardu eura i da će oni radije to napraviti nego izaći sa cjepivom koje nije potpuno sigurno. Znači, sve ozbiljne farmaceutske kuće se jako trude da naprave cjepiva koja su sigurna, testiraju ga na desetinama tisuća ljudi, ulažu stotine ili milijarde eura u testiranje cjepiva i onda ga daju na registraciju. Jasne. To je recimo potpuno suprotno od onoga što se dogodilo u Rusiji i Kini, gdje su cjepiva odobrena za upotrebu prije provođenja tih velikih kliničkih studija. Znači, ja mislim da ako jednog dana u zapadnom sustavu Europe ili Amerike cjepivo bude registrirano, da s tim danom to cjepivo možemo smatrati sigurnim i nema potrebe da dalje čekamo hoćemo li koristiti ili nećemo. Jasno. Zato, upravo ovo je najbolji primjer. Zapravo ja kažem da je ovo izvrstan primjer da se vidimo koliko farmaceutska industrija se trudi cjepiva napraviti najboljim što ona mogu biti, čisto zato što znaju da ako čak i izgube 100, 200, 500 milijardu eura, puno opasnije bi bilo nesigurno cjepivo staviti na tržište. Gospodine Jonjić, ako ne varam, htjeli ste se uključiti u ovaj dijalog? Pa zapravo, htio sam prvo reći nešto u vezi cjepiva i naravno ja se pridružujem pozivu da se masovno cijepimo protiv ovosezonske gripe iz razno raznih razloga, prije svega da spriječimo negativnu interferenciju sa ovim. Ali mi imamo problem u našoj zemlji, iz meni nepoznati razloga, barem po statistikama, veliki je postotak ljudi koji jednostavno odbijaju cijepiva, a djelimično je to i posljedica djelovanja aktivnog učešća ovih antivaksera raznih profila. Naime, mislim da bi tu i vi u medijima mogli nešto napraviti. Više mjesto moramo educirati ljude da je cjepivo nešto najbolje što se svijetu ikad dogodilo. Jer bez cjepiva mi bi izgledali sasvim drukčije kao čovječanstvo i kao civilizacija. Tako da zapravo malo treba i vrlo jednostavno objasniti ili na televiziji ili u novinama da je cjepivo esencijalno. Naravno, ništa nije neštetno. Ni šećer nije bezopasan na koga previše uzimate ili nešto drugo. Hoću reći, mislim, problem je u edukaciji. Mi imamo situaciju da čak, ja sam nedavno čuo od jednog kolege koji je liječnik nota bene i vrlo poznati liječnik, da je njegov liječnik, odnosno njegova liječnica kućna, njega kritizirala što je rekao da se cijepio protiv gripe i otkad se cijepi nema problema. Iz potpuno nepoznatog razloga. Dakle, stvaraju se nekakve dogme o cjepivu koje uopće ne drže. Prema tome, niti su cjepiva potpuno bezopasna, jer uvijek se može nešto god nekakva reakcija preosjetljivosti. I na tome treba puno insistirati. I samo još jedna nadopina kad je gospodin Primoroz govorio. Što se tiče tih famoznih antitijela, i ona spadaju u to. Kod ponovnog susreta s antigenom, dakle kod infekcije, mi ćemo pozvat memorijsku imunost koja će ubrzat i proizvodnju antitijela i staničnu imunost. I zato nije bitno što se ljudi mogu ponovo inficirati nakon što su jednom prebolili
COVID. Pitanje je da li oni mogu ponovo postati bolesni. To je pitanje svih pitanja. Jer ukoliko ljudi koji su prebolili COVID ili ljudi koji su cijepljeni mogu biti ponovo inficirani, to nije, to mi učimo studente, to je normalna stvar, to se događa kod svih virusa. Ali ako mogu postati bolesni, onda to znači da imunost koju smo stvorili tijekom bolesti bila je kompromitirana i to sad moramo... To se mora istražiti u narednih mjeseci, godina i sl. Gospodine Primorac, htjeli ste reagirati odmah kratko pod pitanje. Može li se dogoditi da politika odluči da cjepivo protiv koronavirusa bude obvezno? Gledajte, prvo na ovo što je profesor Jonić rekao, kod koronavirusa, a mi danas znamo da su 4+2 koja su bila, ovo je 7 koje ide, ima puno stvari koje su nejasne i vodećim imunolozima. Naprimjer, 70. godina, kad je korona kao takva otkrivena, onda je bilo ljudima potpuno nejasno zbog čega i sljedeće godine ljudi oboljevaju od istog soja. Pogledajte jedan problem koji vam se događa. Da, bit će vrlo kratko. Kad je SARS-CoV-2 virus korišten kao cjepivo kod životinja, to vam je objasnjeno 2012. godine, vi ste imali dvije reakcije na jetri i na plućima životinja koje su do današnjeg dana neprotumačene. Mi o tome moramo voditi računa kod novog cjepiva koji se sad radi. Ima tu jako puno faktora na koje se treba paziti. Poštovani gledatelji, na Facebook stranici Otvorenoga postavili smo vam pitanje koliko ste upoznati s načinom širenja i mogućim posljedicama bolesti COVID-19, štitite li se i na koji način? E pa čujmo neke od vaših komentara. Mio Jozić, ne štitim se, nemam od čega kao niti ostali. Priča o toj gripi je propala, ljudi masovno shvaćaju da je od početka riječ o prevari. Zaista sam iznenađen da niste pozvali Sladoljeva i zanima me kako će se novinari oprati kad budu morali otkrivati istinu, a ovako pristrano držite jednu stranu. Sanja Šimatović, kao prvo, vas medije treba sve ignorirati jer ste u službi onih koji žele strašiti, širiti paniku da bi lakše mogli manipulirati ljudima i gomilati svoje bogatstvo. Političari neka se ne miješaju i neka rade svoj posao, a isto tako i znanstvenici bili bi korisniji da nisu pod utjecajem politike. Zlatko Mikulić, najvjerojatnije se širi ako uopće postoji kao i gripa. Zaraženo i ozdravljeno je ljudi kao i kod gripe, a simptomi isti. Mislim da će sve doći na vidjelo i da će odgovorni odgovarati na neka pitanja naroda. Novac je iza svega. Stanimo tu samo na trenutak. Šta kažete na ove kritike? Pa nemaju baš građani previše, i vas isto pitati, znači, povjerenja u vas znanstvenike, ali po dvije rečenice u finalu smo. Znači, mi u Hrvatskoj srećom nismo imali tešku zdravstvenu situaciju. Ja se žarko nadam da nam se neće na jesen ili u zimu dogoditi ono što se dogodilo na sjeveru Italije i da će nam ovo biti najveći problem. Ako nam se dogodi ono što se dogodilo u Lombardiji, onda ćemo vidjeti da ovo nije istina. Još jedan puta pozivam sve naše sugrađanke i sugrađane da budu prije svega odgovorni. Ovo negiranje, negacija korone kao takve, to je na neki način, čak sa psihološkog aspekta gledajući, je nešto što je potiskivanje aktualne situacije u cijeloj ovoj priči. Mislim da naši sugrađani moraju biti odgovorni, da se moraju, dok se ne razvije cjepivo i lijekovi, moraju pridržavati svih pravila i distance, kao što stalno naglašavamo, jer ne bude dobro. Čujmo još nekoliko Facebook komentara. Zlatko, Anto Merli, upute su jednostavne kako se štititi od virusa. Distanca, higijena, maska, izbjegavanje mase. Problem je što jedan dio ljudi banalizira virus ili ako ne, onda mu smetaju mjere zbog osjećaja slobode. Fenomen tolikog negiranja je zapravo trend i bund svega i svačega. Svi bi htjeli prava bez obveza. Negativnost je na društvenim mrežama o bilo kojoj temi. Na tome se sakupljaju klikovi. Maja Višić, štitim se prema uputama stožera, tako da nosim masku u trgovinama, u klubove i kafiće ne idem. Od teretane sam odustala jer imam doma novorođenče. Meni se čini da na taj način samo odgađam neizbježno, a to je da COVID prebolim kao i na primjer kozice. Možda bolje to prije riješiti i živjeti u slobodi jer je ovo postalo naporno. I tu stajemo, gospodine Primorac, evo, komentar na ovaj komentar. Sve skupa postalo naporno. A gdje je tu u svemu naše psihičko zdravlje? I tu završavamo. Da, to je definicija zdravlja. Je li, u principu, ako imate
ja bih rekao, problem da ne vjerujete, onda moramo postaviti pitanje zbog čega ne vjerujemo. Možda nisu ni znanstvenici dovoljno precizni, možda su konfuzni, možda poruke koje idu. Jer znanost je egzaktna, ona ne trpi kalkulacije. I ja mislim da ćemo morati jače, snažnije i preciznije komunicirati s javnosti, jer pitanje odgovornosti će pobijediti ovu pandemiju. Kao što je tamo negdje 2003. godine i SARS pobijeđen od pitanja odgovornosti ljudi. Ako nemate ljude na svojoj strani, vi ne možete dobiti tu bitku. Jasno, gospodine Joniću, je se slažete s tezom da je jedino naše cjepivo protiv koronavirusa za sada naše ponašanje koje treba biti odgovorna? Jedna rečenica za kraj. Da, naše ponašanje je jako važno. Ja sam ipak optimističan i ja vjerujem da je većina ljudi zapravo je spoznala problem i da će ponašanje uskladiti svim potrebama. Tako da i ja se isto tako nadam da će u nekoj doglednoj budućnosti biti otkriven i lijek, što će onda olakšati istraživanje cjepiva, može, alternative cjepivu, tako da ostanimo optimisti. A slažem se što je rekao kolega Primorac, da i mi moramo jako puno učiti i komunicirati sa javnošću kako bi pojačali, osnažili značaj cjepiva, ne samo protiv koronavirusa, nego i drugih cjepiva. I tomu služe i ove emisije. Gospodine Joniću, hvala vam što ste bili gost večerašnjeg Otvorenog. Gospodo, hvala i vama na večeras pruženim informacijama. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav i laka vam noć.